Kako ste vidjeli ovaj dvoboj? Vidjeli smo jednu tešku utakmicu za nas. Istina je, Rijeka je bila bolja momčad u jednom dijelu utakmice. Imali smo puno problema kako zaustaviti njihove bokove, kao što smo i znali da će biti. Međutim, s druge strane, naši dečki su se lavovski borili i s time nadomistili manjak kvalitete. Rekli ste na početku ovog proljetnog dijela, vaš cilj je peto mjesto. Kakve su vam sad šanse nakon ovih bodova koje ste skupili u posljednje vrijeme? Pogledajte, danas je ovaj veliki bod za nas, vrlo, vrlo bitan bod. Ima puno još utakmica do kraja, ali ćemo se do kraja boriti. Da li ćemo u tom periodu odlaziti s petog na šesto i sedmo pa se vraćati, uglavnom do zadnje kola će biti vrlo neizvjesno. Imali ste više od 60% posjeda, 20 udaraca, 8 u okvir gola. Na kraju iz Pule nosite bod. Kako ste vidjeli ovaj dvoboj? Pa dođe i takva utakmica kad iz svih tih šansi ne daš, dogodi se jedan trenutak da primiš onakav gol kako smo mi primili, apsolutno čisti jedan teras, tako da tu uopšte nema šta diskutirati. Velika želja, velika borba, izuzetno korektna Istra i sigurno mi smo povećali našu prednost i normalno da u jednom prvenstvu dođe utakmica gdje možda oni igrači koji su nas vadili cijelo prvenstvo ne zabiju iz tih šansi. A nemate baš sad puno vremena za oporavak, slijedi Osijek? Da, još jedna teška utakmica, ali i oni su imali utakmice, možda dan viške, tako da ja sam siguran da ćemo na Rujevici biti pravi.